prije svega dopustite mi da kažem da je to što se dogodilo za svaku osudu, dakle najoštrije osuđujem, i apsolutno je neprihvatljivo svaka vrsta nasilja, ali kao ministru unutarnjih poslova potpuno mi je neprihvatljivo nasilje koje se vrši nad policijskim službenicima i službenicama koji su tu da zaštite javni red i mir, sigurnost svih građana Hrvatske, uključujući i navijače. Dakle, znamo da je bila utakmica visokog sigurnosnog rizika, ali to nije visoki rizik zbog policije. Policija je tu da rizik smanji i ona se vrlo pomno pripremala za ovaj događaj. Policija je obavila sve ono što je bilo planirano u operativno-taktičkom postupanju. Međutim, bila je izložena jednom huliganskom napadu na koji su policijski službenici odgovorili poštujući pravila struke u skladu sa zakonom, i to će raditi i u buduće. Kad govorimo o tom fenomenu nasilja na sportskim natjecanjima, moramo svi skupa osvijestiti da se radi o širem društvenom problemu i mi znamo da nije samo ova utakmica, već imamo još dvije utakmice koje su u sljedećim danima pred nama, obje u Splitu. Jedna je finale Kupa Hrvatske, druga je reprezentativna utakmica. Ja pozivam sve da u ovom trenutku se spuste tenzije, da se svi skupa pripremimo, a policija će sigurno odraditi svoj dio posla kako bi sve to proteklo na zadovoljstvo ljubitelja nogometa, na zadovoljstvo svih koji će tih dana boraviti u Splitu. Međutim, činjenica je da nakon što završi taj turnus utakmica, ja sam danas razgovarao i sve ove dane ne samo sa vrhom policije, sa policijom koja je rukovodila ovom akcijom, već i sa ljudima iz nogometa. Moja poruka je da policija ne može nadomjestiti lošu komunikaciju koja postoji između hrvatskih nogometnih klubova. Oni su organizatori, oni moraju dogovarati između sebe, oni moraju povratiti povjerenje jednih u druge, jer svima bi trebalo na prvom mjestu biti nogomet, uživanje u vještinama igrača i oni dijelovi tih sustava koji su posvećeni organizacijskom aspektu moraju bolje surađivati. Hrvatska policija će u tom smislu biti od svake pomoći. Ako treba, mi ćemo inicirati te razgovore, a ne isključujem da treba, kako bi sjeli svi za stol, jer to nisu nepremostivi problemi. To su pitanja koja se mogu riješiti samo dogovorom. Nikome u bilo kojem klubu ne može biti u interesu da utakmica protekne na način da o nogometu praktički nemate danas ni retka, niti izjave u sredstvima javnog priopćavanja. Svi govore o onome što se dogodilo i treba govoriti. Jer policijski službenici su bili ugroženi, bio je ugrožen njihov život i zbog toga su se morali braniti. Ali, ponavljam, mora se razgovarati. Ne može se u nogometu, u sportu razgovarati preko nišana. A pogotovo se neće razgovarati na način da zapravo policijski službenici, policija nakon nogometne utakmice zauzima sve medije. Ja pozdravljam sve ono što sam čuo u javnom prostoru, a mislim da sam čuo od svih koji su sudjelovali u vašim emisijama, koji su se javljali po ovom pitanju,
Dakle, napad na policijskog službenika nema nikakvog opravdanja. To je kažnjivo djelo i tako će biti tretirano. Međutim, mora se više poraditi na prevenciji. A prevencija je prije svega u nadležnosti onih koji se bave sportom. Ukoliko sami ne nalaze dovoljno snage za tako što, mi ćemo im tu pomoći. Kao što sam kazao, spremni smo biti i inicijatori. Jer nama je i svim građanima Hrvatske u najvećem interesu da sport vratimo sportašima i da vratimo ljubiteljima sporta.